Godina je 1900. i u Veneciju stiže Marcel Proust s majkom. Godinu dana kasnije u Veneciju dolazi Anton Gustav Matoš, ali sam. Između tih dvaju posjeta gradu na kanalima protežu se usporedni životi dvojice pisaca s kraja 19. stoljeća, koji se zapravo nikada nisu sreli. Dok je Matoš nakon 30. bio starac, Proust je nakon 50. bio mladić. Nije vječno zbrajao krune i filire, te se cjenkao za svaki redak. Mogao je naravno i Matoš završiti školu, ne pobjeći iz vojske, postati profesor, oženiti se Olgom Herak, dobiti djecu, biti zadovoljan, debeljuška s građanin sa srebrnim satom u džepu koji otkucava izgubljeno vrijeme. I njegova luda pijana boema bila je izbor, a ne usud, premda ju je takvom predstavljao. Zvali su ga najvećim beogradskim boemom, bio je viđen pariški boem, samo je u Zagrebu bilo malko teže prakticirati tu boemu, jer lijeva obala Save nije lijeva obala Sene, grad je to kokošije, juhe, mlinaca i pečene purice, pucica i crkvenih zvona, lijepe lady šram, snovito mjestašce sklonije brijegu nego rijeci, pa je teško pojmiti gledajući ga iz oblaka da su se u toj ljupkoj kotlini građani oduvijek toliko svađali. Rodi roman u kojem Jergović kroz sudbinu vlastite porodice govori o stoljeću Srednje Europe i Balkana, premrežuje epohu i zemlje koje su se izmjenjivale kroz povijest. Sastavljen je u više cjelina, romana, dokumenata, pripovjednih skica i fragmenata u kojima se izmjenjuju fikcionalni i nefikcionalni dijelovi i savršeno se miješaju u stvarno i nestvarno. Otac, dva ujaka i ja išli smo u istu sarajevsku gimnaziju. Prije Drugog svjetskog rata, u vrijeme kada su njih trojica upisali tu školu, zvala se Velika gimnazija ili Prva muška realna gimnazija. Nakon rata, u vrijeme kada više nije bilo muških i ženskih škola, nazvana je jednostavno Prva gimnazija. A 1984. pred moju maturu škola je treći put promijenila ime. Tada su je nazvali Heroji i revolucionari Prve gimnazije. Ime joj je vraćeno u ratu kada je opet postalo Prva gimnazija. Iako je od vremena kada je stariji ujak upisao gimnaziju, a bilo je to 1934. prošlo skoro i 50 godina, interijer je ostao isti. Primjećivala je to moja baka koja nam je obojici dolazila na roditeljske sastanke. A mlađem ujaku i mome ocu, koji su školu upisali 5-6 godina kasnije, povijest umjetnosti predavao je profesor koji će predavati i meni. Kada je na početku školske godine, u vrijeme kada sam krenuo u drugi razred, stari profesor umro, sva trojica smo išli na sprovod.